Poštovani gledatelji, srećan pozdrav, dobro nam došli u učionicu. Izuzetno mi je drago što naši prvi gosti dolaze sa otoka Cresa i to iz grada Cresa. Oni su nam došli iz osnovne škole Frane Petrića. Srećan pozdrav, želim Idi Surdić, ona je nastavnica hrvatskog jezika. S nama je Kristijan Uremović, nastavnik fizike i tehničke kulture. A s nama je Ila Ivanić, učenica 8. razreda, inače i predstavnica učeničkog vijeća i još ima jako puno uloga koje će nam možda i sama otkriti. Lijepi pozdrav još jednom u dobrodošli u naš studio, u našu učionicu. Danas ste već imali i svoj dio nastave, ali ovo je ipak malo drugačije gdje ćete vi nama objasniti u biti što radite u vašoj školi koja je inače i ekoškola. Što to znači biti ekoškola? Evo, dobar dan svima, gledateljima kanala RI. Hvala vam što ste nas ugostili. Mi dolazimo iz osnovne škole Frane Petrića s otoka Cresa, iz grada Cresa i zapravo jedine škole na otoku Cresu. U školskoj godini 2015-2016 dobili smo status ekoškole. Živjeti zapravo zajedno s prirodom i ekologijom. Naime, otok Cres je prozvan divljim otokom, ali ljudi nisu divlji, da se malo i našalimo. Što znači biti ekoškola? Ima tu jako puno zapravo posla i najviše posla odrađuje koordinatorica ekoškola, to je naša pedagoginja Željka Matovinović. Puno je papirologije, naravno kao i svugdje, ali i puno je aktivnosti. Učimo mi kao učitelji, ali i naši učenici, živjeti zajedno s prirodom, poštivati prirodu i u skladu s njom. Kao takvi imamo razne projekte, razne aktivnosti vezane za ekoškolu. Nešto više o projektima će ipak naša učenica poslije reći, a mi smo imali, evo, prije tjedan dana ekodan. Dakle, svake godine imamo jedan dan tijekom školske godine koji pretvorimo u naš projektni ekodan i tada izrađujemo razne aktivnosti na neku temu. Ove godine nam je tema bila pravilna prehrana. O njoj je itekako važno govoriti, s obzirom da nam je sve više djece pretilo, pa vjerujem da ipak može situacija na otoku nešto drugačije, s obzirom da je ipak su djeca možda više vani nego u ostalom dijelu naše županije. Mi imamo sreću što, pa ja bih rekla zaista 100% naših učenika pješke dolazi, odlazi iz škole, bave se raznim sportskim aktivnostima i evo, barem na taj način sudjeluju u nekakvim fizičkim aktivnostima. Lakše je, jer je, pa kaže se, no stres on stres. Dakle, nema toliko tog nekakvog stresa, nema toliko prometa i djeca zaista mogu živjeti suživot s prirodom. Isto tako, postoji problem prehrane. Uvijek je postojao, ali mislim da je sada zaista, evo, pa i trenutak da se više o tome govori i u školama. I upravo smo zbog toga pokrenuli i naš projekt Nijeko da nazvali pravilna prehrana. Može evo da upravo i onaj koji je vodio cijeli taj dan nešto više kaže. Inače je voditelj učeničke zadruge Šimijaca. Šimijaca je dakle vrsta masline. A čime se vaša zadruga bavi i kako ste evo proveli taj eko dan? Što su stvari učenici trebali raditi? Što ste si uzeli kao zadatak da oni nauče u tom danu? Pa znači, za početak treba, što znači šimijaca, to smo rekli da je vrsta maslina, ali to je sorta creske masline, tako da smo onda, kad smo odabirali ime, uzeli upravo to. Dalje, evo mogu prije o malo zadruzi, čisto ovako kad smo joj spomenuli. Osnovani smo prije, najmo reći točno godinu dana, znači prošle školske godine u početkom, znači negdje 10. mjeseca. I ajmo reći da smo napunili sada godinu dana rada, mada to traje malo i više jer smo imali sve pripreme vezane za osnivanje. Od radionica koje su sudjelovali učenici, koji su kasnije postali zadrugari, do nas koji smo, ajmo reći, mentori njima i voditelji svega toga. U prvi godinu dana, osim toga svega oko osnivanja, imali smo i ajmo reći, najznačajnije je bilo sudjelovanje na smotri Primorsko-goranske županije učeničkih zadruga. To je bilo u lipnju
Dobro, ali tamo ste se predstavili dakle sa nekim svojim aktivnostima, ali evo, možda ipak da se vratimo na ovu temu koja je bitna, o kojoj želimo pričati, a je donijeli ste, odnosno poslali ste nam i određene fotografije s tog dana, pa ih možemo i pokazati. Što ste im htjeli reći? Što je to u biti pravilna prehrana danas? Znači, kroz radionice nastavnici su osmislili sami na koji način će u biti to prikazati. Imali smo od pravljenja zdravih kolačića, smutija do nekakvih istraživanja o pravilnoj prehrani, što u književnosti, što kroz geografiju, pa i kroz povijest, od ljekovitog bilja pa sve do jedne grupe koja je dokumentirala to sve i na kraju pripremila jedan film. Mi smo napravili koji sad trebamo još pustiti tu u javnost i tako uglavnom. Dakle, zabilježili ste, dokumentirali i napravili u stvari knjigu, je tako? Napravili smo knjigu. Evo, moram spomenuti isto tako da je doktorica Senka Stojanović, školska liječnica, ona je održala predavanje svim učenicima, a imamo ukupno 203 učenika i zaista smo im htjeli osvijestiti i pokazati da se možemo hraniti, da se možemo nahraniti, ali zdravo. Zanimljivo je da su djeca sama, dakle učenici su sami pravili zdrave kolačiće. Gdje što bi to značilo zdravo danas? Zdravi, pa ili pravilne možemo. Manje šećera, više nekakvih. Nije bilo uopće zapravo šećera. Od žitarica, suhog voća. Mislim da je to neka maslinovo ulje, dakle maslinovo. A možda će nam Lea to bolje ispričati što ste u stvari radili jer si ti to imala u rukama. Znači, za projektni dan radili smo zdrave kolačiće, to je pravilnu prehranu. Bilo je čokolade, ali je bila ona zdrava čokolada koja ima smanjeni postotak šećera. I bilo je slatko, ali je bilo na zdrav način slatko. Prihvatljivije za dakle, uzimanje. Što se tebi posebno svidjelo? Jesi li sve probala? Pa probala sam, da. Ja nisam bila baš u toj grupi. Ja sam i radila film o svim tim. Ali morala si malo negdje kušati, tako, dok radiš film. Pa mislim, nemojš proći da radiš filma da nisi probala. Poslije predavanja smo svi mogli probati smutije koje su od raznih voća bili napravljeni i te kolačiće. Evo, možeš li reći, evo, može i na svom primjeru, koliko ti paziš na svoju prehranu, odnosno uzimaš li više onako povoće voća ili je to samo pizza, pomfri, pohano? Pa, ja moram priznati da ja više jedem ovo nezdravu hranu, ali počinjem jesti ovu zdraviju hranu. Dakle, počinješ malo shvaćati da ipak postoji i druga vrsta hrane koja je svakako dobro došla našem organizmu, pogotovo za kožu. Znamo da upravo u pubertetu je to vrlo bitno paziti. Rekli smo da si predstavnica učeničkog vijeća. Što predstavnik čini, odnosno koja je tvoja uloga? Moja uloga u vijeću učenika je da otvorim sastanak, da pitam učenike koji problem imaju u razredu, da kažu taj problem, pa pedagogica skup sa ostalim profesorima i učenicima pokušava riješiti taj problem što je bolje. I što vas muči najviše? Pa općenito, mislim, ne muči nas ništa, ali općenito je to ono upadanje u riječ i to je to. Disciplina, ponekad disciplina. Disciplina, ali nemate nekakvih prigovora, nešto što bi željeli ono drastično promijeniti. Ne. Vaša škola je izuzetno lijepa, barem ovako koliko sam ja doživjela, lijepo uređena i mislim da je poticajan dakle, ambijent za učenje. Ti, nažalost, napuštaš u lipnju školu. Da. S obzirom si 8. razred, jesi li već evo, razmišljala gdje biš i što biš upisala? Razmišljala sam, da. Ostala bi u gimnaziji, bila bi u gimnaziji još 4 godine, jer mi se zaista sviđa Otok i imamo tu, ko što je profesorica Ida rekla, da imamo tu čast da možemo pješke ići do škole, ne moramo ići busevima ko bi ovdje u Rijeci. Da, ali ipak si odlučila, iako si u Cresu, tako, ići u školu u Lošinj da ipak malo putuješ. Da, malo. Da malo osjetiš kako je to putovati. Osim što si predstavnica učeničkog vijeća, gdje si još zastupljena kao glasnogovornica? Smiješ se, to znači da ima puno više nekih uloga koje imaš? Još sam dogradonačelnica dječja. To je sad novo kako smo postali grad Cres, općina prijatelja djece. Imamo
da imamo dječjeg gradonačelnika i dječju gradonačelnicu. I dječja prava na Cresu, kakva su? Jesu li zadovoljena? Pa evo, imamo sad novo igralište koje ima više sprava za igranje za djecu. A za vas malo veće? Mi imamo takozvan kola park tamo uz Lungomare, koji je ovako isto za vježbanje i lijepo je uglavnom. Eto, čuli smo malo kako se, dakle, koje se aktivnosti odvijaju ili što se može doživjeti. Što bi vi istaknuli s obzirom na da ste otočna škola, koliko evo, imate vi mogućnosti, često i dolazite u stvari u Rijeku, ali idete i do Zagreba, mogućnosti, dakle, jesu li podjednake? Pa ja bih rekla, neću biti egoista, ali rekla bih da imamo i više možda nego škole na kopnu. Zaista možemo reći da je naša škola centar aktivnosti. Imamo jako puno projekata, oko 50 projekata. Trudimo se da naša djeca i sudjeluju u tim projektima. Naravno, da puno putuju, idu, evo, iće i u kazalište. Imamo, povezani smo sa dvije škole u Italiji, da, u Fiumicino i u Komakiju. Tako da zaista mislim da imaju jako puno izbora, imaju mogućnosti i učenici iskorištavajte svoje mogućnosti i zadovoljni su. Ja bih rekla da su oni jako zadovoljni. Pa to je i najvažnije da imaju prilike se školovati u jednom pozitivnom okruženju i da zaista imaju. Ne osjećaju tu možda razliku školovanja i življenja na otoku nego na kopnu. U svakom slučaju, nama je zadovoljstvo što ste nam došli. Hvala nama Što nam možete najaviti od nekih vaših idućih aktivnosti? Sve se nekako vesele što brzo izlazi iz studija. Pa, ne, zaboravili smo reći da uz turističke hotele za ljude mi imamo i hotel za kupce. Isto tako, dakle, i novi jedan projekt koji su osmislile profesorica kemije i biologije Valentina Bartol, pedagoginja Željka Matovinović, posadi drvo, ne budi panj. Dakle, posadit ćemo koliko trešanja? 10 sadnica trešanja. Imamo svoj maslinik. Prošle godine smo čak imali oko 30 litara ulja. Imamo svoju lavandu, dakle, i to smo brali. Evo, napravili smo male jastučiće, nije bilo dovoljno za eterična ulja, pa nam dolazi brzo Božić. 18. studenog obilježavamo, dakle, Dan Vukovara, isto tako i u našem gradu će svjetliti svijeće. I dolazi nam onda božićne aktivnosti. Evo, imamo puno humanitarne akcije, dakle, to naša volonterska skupina sad prikuplja. Imamo jako puno posla. Evo, možda nas puti i dovede ponovo do vas, tako da ipak možemo to i snimiti, pogotovo te vaše dijelove koji se tiču ekologije i gdje učenici sami dakle, rade i obrađuju tako sve ono što imate u svom vrtu. Hvala vam i hvala dobro vama. Nam došli ponovo. Dobro vas našli ponovno i lijep pozdrav svima, evo, gledateljima kanala RI i vama u studiju. Pozdrav. Pozdrav. A mi ćemo u nastavku emisije pogledati kako je bilo na proslavi 90. obljetnice rada ugostiteljske škole Opatija. Ugostiteljska škola Opatija punih 90 godina kontinuiranog rada obrazuje mnogobrojne ugostiteljsko-turističke djelatnike koji su po završetku školovanja traženi i brzo pronalaze posao. Jedan dio vratio se u školu gdje prenose znanje budućim generacijama kao nastavnici. Mi smo ponosni na svih ovih naših 90 godina, tradicije, poznatih ugostitelja, vrhunskih djelatnika u turizmu i normalno na ponos našeg grada Opatije. Što se tiče naše škole, interes je izuzetan za kuhare, slastičare i četverogodišnji program turističko-hotelijerskih komercijalista. Međutim, jako nam je opao upis za konobarske zanimanja. Ugostiteljska škola danas ima preko 350 učenika, dakle i tu je broj malo pao, ali to je trend, sad u svim školama se upisuje puno manje djece, manji razredi nego što je to bilo nekada i postali smo regionalni centar kompetencije, idemo prema inovativnim zanimanjima, prema inovativnim standardima i razvoju novih kurikuluma, opremanju kompletne naše škole infrastrukturom i najsuvremenijom opremom i nadamo se da će ova škola biti još bolja, ako je to moguće, nego što je to danas.
Jelena Barić, urednica monografije 90 godina ugostiteljske škole Opatija. Koliko je bilo izazovno raditi na njoj i što će se sve u njoj moći naći i iščitati? Pa, bilo je vrlo izazovno raditi. To se radi o 90 godina, to je jako veliki period. Mi smo radili na tome da zapravo naši nastavnici ispričaju priču o povijesti škole. Nismo toliko se možda bavili onim povijesnim činjenicama, nego čisto kroz njihove nekakve uspomene, crtice iz života i zanimljivosti kad su oni bili učenici i nastavnici škole. Tako da možemo reći da zapravo monografa ima jedan topli ton. Što se može naći unutra, znači najvažnije događanja, projekti, promjene koje su se događale tijekom 90 godina. I isto tako osobne priče nastavnika i oni naši recentni uspjesi, znači najvažniji projekti koji su se u zadnjih 20 godina događali i cijeli popis naših nagrada, uspjeha na gastro natjecanjima i na općeobrazovnim natjecanjima. Ono što je lijepo i šlag na torte je u biti da u sklopu ove obljetnice u stvari možete reći da ste se vratili sa posljednjeg natjecanja Gatus sa lijepim uspjehom. Tako je, znači na međunarodnom natjecanju Gatus koje je bilo u Poreču, vratili smo se sa lijepim uspjesima, znači dva zlatna priznanja i jedno srebrno priznanje i na to smo jako ponosni. Ugostiteljska škola Opatija ima i učeničku zadrugu pod nazivom Ugići, koja je prisutna na svim važnijim prigodama, a kako bi bili još uspješniji i mobilniji, županija osigurala novac za njihove aktivnosti. Zapravo je zadovoljstvo vidjeti na koji način učenici ove škole prezentiraju gastronomske izazove, nazovimo ih tako, iz našeg kraja i kao jedan način našeg ponosa i zahvale upravo smo u sljedeću proračunsku godinu uvrstili i kombi koji će im značajno pomoći u distribuciji hrane. Na svečanosti uz brojne čestitke i govore bivših učenika koji su bili vrlo motivirajući za sadašnje, u programu su nastupili bivši učenici škole Karla Pupisu u pratnji kolega iz glazbene škole Ivana Matetića Rojngova Rijeka. Dugogodišnjim djelatnicima uručeni su pokloni, a brojni su stizali i školi. Grad Opatija darovao je 20.000 kuna. Ja slobodno mogu reći najveći opatijski brend ugostiteljskih škola. Svugdje gdje ja dolazim u međunarodnu suradnju, napominjem da je najbolja ugostiteljska škola upravo u Opatiji. Ali to su prepoznali i naši ugostitelji i hotelijeri. Prema tome, bez ugostiteljske škole mi ne bi bili destinacija koja jesmo i sigurno da u tih 90 godina svoga djelovanja ne bi ostvarili sve ono što su danas ostvarili. Ugostiteljska škola Opatije uskoro bi trebala biti kompletno preuređena i obnovljena, čime će se pružiti viši standard školovanja budućih ugostiteljsko-turističkih djelatnika. Mnoge su novaca investira u objekti. Objekti su beton. Međutim, treba investirati u ljude, jer prvi doživljaj je čovjek, recepcija, konobar, kuhar. A objekt može biti lijep, ali ako vi niste zadovoljni sve ostalo, to onda nije to. Upravo na ovoj proslavi, naravno da smo zapazili Karlu Pupis, pa smo iskoristili priliku da je uvrstimo u našu rubriku Ja znam. Karla Pupis od djetinjstva je zaljubljena u glazbu, pa je usporedno s osnovnom školom završila i nižu glazbenu školu na odsjeku za gitaru. Trenutno pohađa srednju glazbenu školu Ivan Matetić Rojngov u Rijeci, smjer solo pjevanje, te u području klasične glazbe na natjecanju Lav Mirski osvojila prvo mjesto. I da li je pjesma moja već nekome pjevana? Tebi vodi. Tu sam završila za turističko-hoteljerskog komercijalista, a sada sam upisala hoteljerski fakultet u IGI. Isto vremena su u glazbenoj školi? Da, treće srednje. Kako si uspjevala sve svoje obaveze završavati na vrijeme i kada si otkrila u stvari koliko dobro znaš pjevati da se time želiš baviti? Pa mislim da je bitno da sve je bitna organizacija, to je najbitnije, da se sve posloži kako treba i da se sve napravi u vrijeme. A još od vrtića pjevam, u malim zborovima sam pjevala, pa na satove pjevanja završila osnovnu glazbenu školu i tako dalje. S čime se već sada možeš pohvaliti i koliko sam već traje ta tvoja neka ozbiljnija glazbena karijera?
Pa ozbiljnija traje možda neke 2 godine, pošto sam započela raditi sa producentskim timom Marijanom Kuštek, Ines Prajvan, Popeskić. Oni su mi napisali moju drugu pjesmu, jer već imam jednu prvu sa Grobničke skale, drugu pjesmu Gdje god i ovu Novi dan koji ste danas čuli. Kako ti se čini ta naša glazbena scena, koliko je hoćeš moći naći svoje mjesto na njoj? Pa ja se nadam da hoću, pokušavat ću biti svoja i te neki svoj pop balade gurati, a sad vidjet ćemo. Zahvaljujem se svojim roditeljima što su mi uvijek bili podrška, svojoj obitelji, profesorima iz ugostiteljske škole i profesorima iz glazbene škole, Ivan Matetić Rojgo. Što možemo od tebe očekivati u budućnosti? Sada čekamo spot za ovu novu pjesmu Novi dan, a dalje nekakve možda natjecanje u klasičnoj glazbi i nekakvi festivali pop glazbe. Sada sam na zadnje sam nastupala na Aurea Pop Festu u Požegi. Njezin specifičan vokal i talenat zasigurno neće ostati neprimijećeni, a suradnja s renomiranim autorima trebala bi joj ucrtati put za dugotrajnu i uspješnu glazbenu karijeru. Sretno, Karla! A sada u studiju imamo goste iz Opatije. S nama su dakle učenici, učenice i profesorice iz gimnazije Eugen Kumičić. Sada ću pozdraviti, dobro nam došle. Dobar dan. S nama je Sanja Bradić, školska psihologinja, Leona Šalevska i Lara Sterija. Sada ću vam pozdraviti još jednom. Razlog zašto ste ovdje je prije svega vaša aktivnost u projektu Erasmus+. Što u stvari činite u tom projektu, na koji način ste uključeni? Evo, dobar dan još jednom. Mi smo došli predstaviti naš školski projekt Erasmus Plus i zapravo reći ono što se radi doslovno sada na terenu dok smo mi u studiju. Naši kolege, dakle gosti, učenici, gosti, partneri i nastavnici su u Istri. Išli su posjetiti Pulu i San Vincenat gdje su sudjelovali u Escape Roomu, jednoj radionici koja je zapravo nekako temeljna u ovom opatijskom susretu. Naime, Erasmus Plus je međunarodni projekt započeo 2018. godine u suradnji između naše škole i gimnazije iz Slovenije, Slovenske Konjice i gimnazija Hranice iz Češke. Ono što je važno reći o projektu da je financiran od strane fondova Europske unije i ključni motiv, dakle naslov je Open it, odnosno otključaj. Neka inicijalna ideja da se rješava njem zagonetki koje su dio, odnosno zadaci u okviru te radionice Escape Rooma, korak po korak u suradnji sa članovima tima učenici dolaze do rješenja, odnosno ostvaruju jedan zajednički cilj. I sad taj cilj može imati veze sa poduzetništvom, dakle sa nekim društvenim aspektom funkcioniranja, ali isto tako sa prirodoslovljem. I ono što je nekako dragocjeno u tom projektu, da se prožimaju te dvije strane, prirodoslovlje i društveno područje. Koliko učenika u stvari je uključeno u taj projekat? Jesu li svi ili samo jedan dio? 30 učenika evo, u okviru ovog opatijskog susreta koje je započeo u ponedjeljak kada su nam gosti stigli i sutra je taj jedan završni zapravo cjelokupni dan sa cjelokupnim aktivnostima. Došlo je 6 učenika iz Češke sa 3 nastavnika i došlo je 6 učenika iz Slovenije sa 2 nastavnika. I dakle, ostalo smo mi dakle, omogućili, uključili svoje učenike kao učenike domaćine. To zapravo znači da su nam gosti iz Slovenije i iz Češke došli kod svojih kolega u Opatiji koji su ih ugostili i oni su njihovi, ajmo reći, članovi obitelji par dana. Kao što se to dogodilo. Možete pritom izmijeniti evo kada imate tako goste koji vam dolaze izvana? Pa ono što je tu dragocjeno je to interkulturalno povezivanje i razmjena tih iskustava doslovno iz neke školske svakodnevice, ali čak možda i vezano za neku budućnost i planiranje što će se studirati, gdje će se studirati, tako da evo, dragocjeno kako god. Vjerujem da izmjenjujete iskustva i u načinu školovanja, kako je kod njih, kako je kod nas. To se neminovno zahvati i ono što vidimo da, naravno, zajednička je ta volja i motiviranost učenika da doslovno evo, otvore svoje umove, nauče nešto novo i da im je dragocjen taj susret međunarodni. Je li uključenje u Erasmus Plus projekat dobrovoljno ili...
Pa zapravo dijelom i da. Učenici su dobili tu informaciju i mogućnost. Nastavnici koji su uključeni su im u okviru nastave, dakle, i rekli o čemu se radi. I onda je prirodno isplivao onaj interes koji imaju. Dakle, ovi pogotovo koji su zainteresirani za prirodoslovlje, ajmo reći ovako kolokvijalno, budući programeri su se odmah uključili jer je jedan dio zadataka vezan baš i za programiranje. Evo. Leona, također si u projektu? Da, ja sam u projektu. Ja sam se uključila preko profesorice iz fizike koja je nama pričala o tome na satovima i pokušavala nas impresionirati time. Te smo se mi uključili u kao umjetničku grupu gdje smo trebali crtati. I nakon toga nam je dala zadatak da napravimo prezentaciju i prezentiramo Česima i Slovencima o strategijama marketinga. I kako ti je to iskustvo u biti raditi na projektu, prezentirati u biti neki svoj rad? Pa zapravo, mislim, naša prezentacija je sutra, baš ujutro, ali to je bilo jako stresno. Kako je bilo? Baš je bilo stresno zato što smo morali onako nešto što nije naše područje, što smo mi tek krenuli saznavati. Mm-hmm. Morali smo to približiti učenicima našeg godišta. I onda je bilo malo teže da li ćemo ići na profesionalno, neki službeni izrazi ili tako, ili ćemo ići na nešto onako što bi svako shvatio. Dakle, izabrati stil, hoće li biti ono jednostavniji? Da. Da shvati onaj neko koji je sad na korzu ili već je profesionalac u marketingu. Da. Tako nekako otprilike, nije lako. Ali u svakom slučaju u takvim situacijama treba biti snalažljiva, s obzirom da si, evo, vjerujem, to uspjela sve, ovaj, da će biti razumljivo svima. Koji ste razred, da nisam pitala? Ja sam drugi. Drugi? Ja sam četvrti. Četvrti, onda već, već pri kraju. Što bi, evo, rekli, na koji način i učenici se uključuju neke aktivnosti koje su ovako izvan onoga što je u redovnom programu? Ovo pitanje za obje. Pa moje mišljenje je da profesori već znaju koji su talenti učenicima, tako da pokušaju njima približiti te i ih zamoliti da nešto naprave. Učenicima se to svidi i nakon toga krenu više raditi. Dakle, nije potrebno puno prisile, nego se jednostavno predloži, neko se ih sam javi, a neko bude malo i pogurnut jer se vidi da ima neku perspektivu u nekom dijelu. Kako se tebi čini? O, 4 godine je već pa, 3,5 biti za to, možemo reći. Ajde. Mislim da škola ima jako veliki izbor što se tiče izbornih predmeta i fakultativnih predmeta koji su po meni vrlo zanimljivi i svaki učenik se može pronaći neku zanimljivost u tom predmetu. Tako da. Što je tebe privuklo pri odabiru u školu? Pri odabiru škole, znači, privuklo me to što zapravo nisam znala što bi na kraju pisala i gimnazija mi se činila kao najbolji izbor. Kažu da je odabir gimnazije biti odgađanje same odluke što ćeš biti u životu. Da. Je stvarno tako? Pa mislim da nije. Mislim da mi je gimnazija čak pomogla puno tome da odaberem što ću kasnije raditi, na koji fakultet da se upišem, iako je tu još dvojba. Uh-huh. Međutim, najviše me privukao i program gimnazije, znači ti izborni predmeti od kojih među jednima sam sudjelovala bila je fakultativna nastava EE vezano za engleski, informatiku i ekologiju. I tu sam se najviše povezala na ekologiju koja me vrlo zanima, tako da ima. Dakle, rekla si imaš dvojbu, dakle dva fakulteta i tako. Onda koji su to, recimo, u kojem smjeru biš željela nastaviti? U smjeru, znači vezano za ekologiju i čak nadovezala bi se malo i na genetiku jer me to isto vrlo zanima. Ili, dakle, vezano, medicina? Ili? Da, tako nešto. Ili za povijest na filozofski, tako da. Pa dosta su onako različiti. Do kraja školske godine vjerujem da ćeš, evo, iskristalizirati svoje ideje. Što je, evo, i tebe, Leona, privukla da se upravo pišeš u ovu opatijsku, dakle, gimnaziju Eugen Kumičić? Pa ja sam pri upisivanjima isto baš htjela ići u gimnaziju isključivo zbog toga da ja utvrdim šta ja želim. Jer mi je bilo ono, ako idem za neku struku, onda možda mi se to ipak ne svidi, pa će mi biti lakše kad budem starija. I onda sam otišla u gimnaziju, baš sam otišla u gimnaziju Eugena Kumičića, jer stvarno ima jako puno polja na kojima se možete ono i pustiti ono, sve svoje osjećaje i pričati i kritički razmišljati. I baš možete onak naći nešto u sebi što prije niste ni znali da imate. Uh-huh. Kakvi su odnosi profesora, odnosno ovo?
vas učenika i ta suradnja? Profesori su puno razumijevanja i pokušavaju nam približiti gradivo da nam bude što jasnije. Uvijek su tu ako nam nešto nije jasno, ako nam treba što objasniti malo jasnije, tako da ja sam zadovoljna s našim profesorima. Dakle, dobra je međusobna suradnja. Što se tiče projekta, je li tu važno još nešto istaknuti? Do kada će se on u stvari provoditi? Ovako, vrijedno je spomena da još i prošle godine u prvom mjesecu su naši učenici posjetili svoje partnere u Sloveniji i nastavio se dakle taj susret evo sada. Oni su danas konkretno u Istri, to sam već spomenula. I ono što je sljedeće je susret također u Sloveniji, dakle u četvrtom mjesecu 2020. I samo sam, tu sam izdvojila da mi ne izostane, dakle posjetili su Češku u četvrtom mjesecu 2019. odnosno ove godine. Tako da je to neka kako već... Kako se to posjeti? To je u biti ono, dođu i pogledaju što oni rade tamo u njihovim zemljama ili imaju priliku isto i sami nešto pokazati? Postoje predradnja, ajmo ih tako nazvati. Dakle, profesori koji su došli kao gosti su zajedno sa našim nastavnicima, evo konkretno profesorica Troper Trinajstić koja je tu voditeljica, je zajedno s njima imala već jedan radni sastanak kao nastavak na prethodne, gdje oni već iznose ideje i neki plan realizacije za sljedeći susret. Jer i ovo što se sada događa, dakle što je započelo od ponedjeljka, je dio naše organizacije i osmišljavanja aktivnosti. Pa ovo što smo i čuli kada je Leona spomenula fotografiju, radi se o radionici koju je smislila i provela jedna nastavnica naše škole, a naravno učenici i naši gosti su bili sudionici i mogli evo, dobiti neka nova znanja. Tako da jednim dijelom smo mi paralelno pripremali dakle, provedbu tih aktivnosti, ali naravno u skladu sa nekom schemom koja je već bila prethodno zadana na tom inicijalnom susretu još i od 2018. i ovom susretu iz četvrtog mjeseca. Tako da evo, ja sam prije dolaska kod vas u kontaktu sa profesoricom Troper Trinajstić koja je i Leonu informirala i inspirirala. Evo, uspješno jer je rekla, pokušavala me impresionirati i očito je uspjela jer je evo danas tu. Da zapravo već sada imaju neka saznanja kako će izgledati neke aktivnosti jer se uslijed ovog susreda su i profesori izmijenili ta znanja i ideje. Koje su dobro biti uključivanje ovakve projekte za školu? Pa ono što je tu nekako bitno istaknuti da škola u samoj svojoj zadaći ima tu nekako misiju da iz nje i na dnevnoj bazi, ali na kraju obrazovnog ciklusa, na kraju i nastavne godine i na kraju obrazovanja, dakle u četvrtom razredu, mislim na srednjoškolsko, da učenik izađe sa tim novim spoznajama i o drugima i o sebi i o znanju. I to je isto tako malo prije Leona istaknula da je uopće pohađanje škole u ovoj dobi donijelo neke odgovore za koje nije ni sama znala da ih ima u sebi i o sebi i da će ih možda potražiti. I to je ono što je doista bogatstvo tog susreta, ta interkulturalna povezanost i učenje gdje mi smo imali jučer radionicu zapravo sa tim ciljem gdje se trebalo osvijestiti koliko su oni specifični, svatko od njih kao članovi nekog tima, a koliko su zapravo i različiti unutar na izgled jednostavne, jednolične grupe, što naravno nije tako. Što je najjače od predmeta u vašoj školi, odnosno na što ovako... A koju kartu igrate kada pozivate učenike da upišu? Pa to je šaroliko, evo možda najbolje da djevojke i same to kažu. Dakle, mislim da ima mjesta pod suncem za svakoga. Dakle, da i prirodoslovlje i ova društvena grupa i umjetnička na kraju krajeva, pritom mislim na takozvanu scensku, novinare, zbor, dakle glazbenu skupinu, da svatko može naći stvarno ono što ga zanima, izbrusiti još te svoje sposobnosti, ali kažem bolje i da djevojke sam iz prve ruke. Je li ona u nekoj scenskoj? Ja sam u zboru. U zboru i lijepo pjevaš i nadam se da ćeš nam doći jedan put pjevati u studiju, može? U ovoj rubrici, ja znam, to ćemo odmah dogovoriti nakon emisije. Trebate li još nešto poručiti, možda budućim učenicima koji sada jesu u osmom razredu, zašto bi trebali doći u vašu školu? Pa ja mislim da bi trebali doći isključivo zato što ima stvarno jako, jako puno tih fakultativa gdje možete i bez te srednjoškolske gimnazije koje učimo onako općenito, možete se opredijeliti za neku fakultativu gdje ćete ono otkriti previše toga.
previše u ovom trenutku, ali puno ono kad ne znate ništa. Hvala vam puno, želim puno uspjeha u daljem radu i u provođenju projekta. Vidimo se naravno nekom drugom prilikom, s Leonom posebno. Pozdrav svima. Hvala vam. A mi ćemo sada u našoj rubrici Inkluzija govoriti o problematici pomoćnika u nastavi i osobnih asistenata. Školska djeca koja imaju potrebu za pomoćnicima u nastavi i ove godine do zadnjeg trena nisu znali hoće li ih dobiti, a neki su i bez njih krenuli na nastavu. Ove godine, prema riječima Miljenka Mišljenovića, situacija je gora nego li prijašnjih godina. Dio pomoćnika osiguran je preko osnivača škola, a drugi dio putem udruga. Županijska udruga dobila 7, a Riječka 2, znači od 29. Međutim, nemam ugovora. Ja ne mogu zaposliti ljude, ja ne znam kud, šta, kamo. Svaki dan škole zovu roditelji. Mi šaljemo e-mailove ministarstvu, tjedno jedan do dva e-maila odgovora nema. Na telefon se uopće ne javljaju. Ne znam što da radimo, ni kuda da se obratimo. To je zbilja ni u redu u ovoj situaciji. Djeca koje trebaju imati pomoćnike ih nemaju. Imamo službeno, imamo na stranicama da smo dobili 9 za dvije udruge. Međutim, ne mogu ja zaposliti ljude kad nemam ugovora. Ugovor ne dolazi. Ne znamo što se događa, nije to samo kod nas, nego i drugdje. Na tome to je jedna od situacija da ne vidim. Moje mišljenje je na ovaj način, kao što se oni ponašaju, da ne odgovaraju na telefona. Šaljem udruge na 3 osobe u ministarstvu, od načelnice pa ljudi koji rade kod nje, ne dobiješ odgovora nikako. Znači da ljudi koji rade sa osobom s invaliditetom su diskriminirani. Da i njih, ne samo osobe, i njih smatraju građane drugog reda. To je neuprostivo. Za tekuću školsku godinu zaprimljeno je više od 4000 zahtjeva osnivača, plus 542 zahtjeva udruga za dobivanje prethodne suglasnosti za angažiranje pomoćnika u nastavi i stručnih komunikacijskih posrednika. Ministarstvo znanosti i obrazovanja u suradnji s gradovima i županijama, sredstvima Europskog socijalnog fonda, osigurao je potporu za 2648 pomoćnika u nastavi i stručnih komunikacijskih posrednika, te sredstvima od igara na sreću potporu za dodatno 416 pomoćnika u nastavi. A šta je sa ovih 6-7 drugih? Znači oni su bez. Su bez, ali nemam odgovora od ministarstva. Zašto nisu dobili, zašto su ovi dobili, zašto ovi nisu? Kužite, nema nikako, nema što s kim razgovara. Što je sa snima? Nemam pojma. Nema odgovora. Mi šaljemo e-mailove. Nema odgovora. Ne znam ko, šta da sjednem u auto, da čekam ispred ministarstva, to je bez veze. Djeca su u školi bez asistenata, a prije su ih imali. Čak i ovi koji su dobili službeno, imam papir da su od ministarstva da su dobili, a ne mogu, ne mogu zaposliti asistenta. A 2 mjeseca prolaze. Uloga pomoćnika u nastavi je pružanje potpore pri uključivanju učenika sa teškoćama u razvoju, u njima primjerene programe odgoja i obrazovanja u osnovnoškolskim i srednjoškolskim odgojno-obrazovnim ustanovama u cilju ostvarivanja njihove uspješnije socijalizacije te podizanja razine njihovih obrazovnih postignuća i emocionalnog funkcioniranja. Poteškoće nisu samo vezane za zapošljavanje pomoćnika u nastavi, već i za osobne asistente. Osobni asistenti su za članove od 18. godine do 65. i on 4 sata radi s njima i pomaže osobnom asistentu ono što treba. Teži slučaj imamo jako puno, znači tu moraju biti njegovatelji jer se tu i kanile, to su i leže, ne dižu se i tako dalje. Imamo i pokretnih i oni sa tim asistentom rade 4 sata. 3 godine iskustva rada kao osobni asistent ima i Gordana Marinković. Imam 2 korisnice, s jednom sam radila 3 godine, a s drugom 1,5 godinu. Pa iskustva su jako dobra, navikla sam se na taj posao. U početku mi je bilo malo teško dok nisam to sve pohvatala, ali sasvim normalan posao, eto ko voli, stvarno ja sam super zadovoljna. Nekako drukčije sam gledala te osobe, onda sam u biti kroz taj posao vidjela da su oni sasvim isti ljudi koji mi, čak i mogu reći puno sretniji, zadovoljniji,
i više uživaju u životu nego mi koji nas opterećuju manje stvari. I mislim da bi trebali puno više cijeniti život. Prvi osobni asistenti zaposleni su 2006. godine sa satnicom 25 kuna po satu, što bi bilo 100 kuna po danu, mjesečno 2000 kuna, 80 sati. Sad moraju raditi cijeli mjesec i već duže vremena. To znači da im više nije satnica 25 kuna, nego satnica 22,5 kune. Znači, umjesto da im povećaju plate, oni su snizili. A reću sam primjer da 2006. godine negdje prosječno, da je bio minimalni osobni, zakonski osobni dohodak negdje oko 1600 i nešto kuna. Sad je 3000 kuna. 100% se povećalo, a njima se smanjilo. Ova država ne brine ni o osobama s invaliditetom, ni onima koji sa njima rade. Te postaju građani drugog reda, istaknuo je Mišljenović. Inkluzivni zakon o inkluzivnom dodatku nije dovršen. Zakon o osobnim asistentima nije. Zakon za pomoćnike u nastavi nije dovršen. To rade godinama. Kažu da će to završiti sada do kraja ove godine, početkom iduće. No kako to biva u godini političkih izbora, sve važne stvari stavljaju se pod tepih i čekaju nove ljude koji će se s njima baviti. Potrebno će im biti oko godinu dana da se uhvate u koštac s problemima malih i nezaštićenih ljudi, kao što su to osobe s teškoćama u razvoju i invaliditetom. A mi ćemo sada najaviti Uhvati film. To je festival koji ćete moći pratiti 29. i 30. studenog, dakle u Hrvatskom kulturnom domu na Sušaku. Filmovi počinju u 19 sati, inače je besplatan ulaz. Uhvati film je međunarodni filmski festival kratkih filmova do 30 minuta koji se održava već sada u 4 države. Teme filmova su vezane uz invaliditet, tako da je u filmu zastupljena određena vrsta invaliditeta kroz osobu koja glumi u filmu ili autor ili su autor samog filma. Ipak, sami invaliditet nije akter cjelokupnog filma. On je tek primjetan kao faktor koji se premosti. Ono što je bitno, sadržaj filmova Filmskog festivala Uhvati film doprinose boljem razumijevanju načina i kvalitete življenja, općenito ne samo u kontekstu invaliditeta, zbog toga što ljudi uglavnom bježe ili okreću glavu od situacija koje su im nepoznate i prema kojima ne znaju kako bi se postavili. Kroz obradu teme daju se različite poruke o humanim vrijednostima, počevši od promišljanja različitosti između ljudi, ali i potreba osoba s invaliditetom, pa se na taj način omogućuje njihova bolja integracija u društvo. Osim toga, kako su autori filmova ili pojedini glumci u filmovima osobe s invaliditetom, festival služi kao i poticaj i inspiracija drugim osobama da evo sa invaliditetom da se okušaju u takvoj vrsti stvaralaštva ili da se pokrenu i pokrenu svoju kreativnost u nekom drugom smjeru i ostvare ugodniji i ljepši život. Udruga Spirit, organizator je festivala, a pripremili su nam kratke inserte. Evo čisto da vidite o čime se sve bave. Ima tu i animiranih i lutkarskih filmova, dokumentarnih, ali i filmskih uradaka. Svakako dođite na Uhvati film 29. i 30. listopada u HKD. No, Carlo! Il gas! Ricordati di chiudere il gas! Niños, este es vuestro nuevo compañero. Como veis, es un poco especial. Pero entre todos, tenemos que conseguir que se sienta a gusto el tiempo que esté entre nosotros. ¿De acuerdo? Bueno, vamos a empezar con la clase. Parabole, alors on capte quoi aujourd'hui? Les serpents. Vous écoutez bien, surtout. Installez-vous. Je vais vous présenter mon exposé. Jij blijft hier zitten et gaat nergens heen. Hey, beloof je dat? Ja, ik ben niet graag. Ik ben zo terug. Thank you.
That's it. That's it. From here, you know groove. No, you don't. You crazy girl. Groove with it, okay? Shoulder to shoulder. Okay, side to side. Come on. Yeah. Yeah, characters, you know what I'm saying? You gotta be gangster with it. Ah, be grimy with it, you know what I'm saying? Ah, yeah. Ah, yeah. That's what's up. Stigli smo do kraja naše današnje učionice. Ja vas mogu samo pozvati na Festival tehničke kulture koji se održava u Rijeci. Svakako će biti prilike vidjeti puno zanimljivih stvari. Oni koji vole i žele nešto više doznati o medu i pčelama imat će prilike to učiniti u petak i subotu ovdje u Rijeci u dvorani Zamet. Do našeg idućeg susreta, srećan pozdrav!